ja sam ivona a ja sam ivana a, a vi slušate iz medija se dobrodošli još jednu epizodu našeg potka Današnje epizodi kao što ste već vidjeli iz naslova bavimo se pritiskom vršnjaka i kako reći ne Uh, ova epizoda, ova tema bih rekla je vrlo povezana samo reći s tim nekakvim školskim životom dobi kad smo u školi jer um, vjerujem da se u toj dobi su se svi barem jednom susreli sa nekakvim pritiskom vršnjaka u bilo kako je, u kakvom obliku, najčešće su to ono cigarete alkohol i takve neke stvari tako da vjerujem da će se jako puno naših slušatelja moći pronaći u ovoj temi mislim da je ova tema nekako jedna od onih koja se provlači kroz cijeli taj dio školovanja naravno nekakvo prijelazno razdoblje između perioda osmog razreda prvog srednje srednja škola nekako je uvijek ta prekretnica barem evo možu, mogu reći za sebe nekako da je ta prekretnica gdje se nekako odvajamo od toga što nam je bilo do poznato i onda se suočavamo sa nekim novim ljudima, novim iskustvima, druga škola, e, i sve ostalo što dolazi s tim. Naravno, kao što je i taj pritisak vršnjaka. I naravno kako naučiti uopće rečne. Tako da mislim da evo možemo zapravo i započeti sa e, ovom temom. E, spomenula se da je zapravo najčešći oblik pritiska u alkoholu u cigaretama i u sličnim takvim opojnim sredstvima e, mislim da je to nekako uobičajeno možda e, za naš mentalitet e, odnosno mentalitet naših ljudi sad evo iskreno ne znam kako je negdje drugdje možda ako ti znaš kako je tu u engleskoj ako si imala možda kakvih iskustava ili da si čula da ti je netko rekao svoje iskustvo možda da je imao nekakav takav oblik vršnjačkog pritiska. Uh, pa mislim da smo ono, ti ja smo od se, i prije ove epizode smo se nekako složile da taj nekako pritisak košnjaka ima ga. Imali smo susret s time, ali ne u nekako sad nekako velikoj mjeri, to je bilo možda tu i tamo tokom uh, našeg školovanja i to je to nekako mislim da. Taj nekako pritisak vješnjaka ajmo reći možda čak i ono izlazi iz mode ajmo reći uh, nije toliko uh, možda zastupljen danas nego što je možda prije bilo kada recimo nije bilo interneta pa nisi mogao saznati o nekim temama nekakvim sredstvima ovim ovime na ono u jedan dva klika nego si morao saznati od, od nekoga ili pročitati, ne znam, knjigu, a zato treba ono vremena. Da, slažem se. Mislim da nekako uh, u današnje vrijeme uh, ovog uh, nekako online komuniciranja iz svijeta, uh, da se nekako taj vršnjački pritisak uh, prenjeo nekako na ove aplikacije kao što su uh, Instagram, TikTok, koji je donedavno postao stvarno jedan od uh, vodećih platformi, tako da nekako stvarno mislim da a, je prešlo iz tog nekog oblika tradicionalnog gdje je to bilo ono, a, baš sami vršnjaci u školi ti dođu, priđu i kažu Ej, slušaj, mi idemo napraviti to i to. Hoćeš ti ići, ako nećeš, a, svi ćemo znati da si ti onaj koji nije to, to, to htio napraviti. Da, da, da. Dok s druge strane, mislim da je zapravo i taj oblik vršnjačkog pritiska promijenio e, formu što se tiče samog načina vršenja pritiska jer e, to nije nekako direktno ajmo reći nego se sve to odvija indirektno putem nekakvih objava putem nekakvih postova e, stavlja se nekako u smislu svi to rade vidiš da su svi na primjer u jednom trenutku e, na nekakvoj zabavi vidiš da su svi u jednom trenutku na nekakvom koncertu kao i onda ti do, onda ti bude taj nekakav pritisak e, u smislu kao ok, kao vidim da svi idu, kao moro bi i ja isto ići, kao zašto ja nisam tamo. Mislim da je to isto jedna stvar koja se može povezati uh, sa svime time je onaj fear of missing out, odnosno strah od nekako uh, propuštanja uh, tog cjelokupnog iskustva i mislim da je to isto jedan od ključnih dijelova tog uh, baš vršnjačkog pritiska ja osobno znam da sam imala, najčešće, čak nije bilo toliko u srednjoj školi koliko je bilo, zapravo je bilo i srednjoj školi, saka malo povislim, ali je bilo više zastupljeno onako ono, od petog do osmog, kad smo svi ono, počinje pubertet pa se svi nešto počinju biti buntovnici, što bi se reklo, i onda raditi svakake spačke, znam da je bilo meni par puta pritisak, ono, ne znam, za cigaru, kad je bilo to, jo, ja pušim naš, i poslije škole, to je cool, da, to da, je, da. O, ja sam odrasla osoba, naši take stvari. Ali mislim da su i, ono, i alkohol, naravno, ali mislim da su takve stvari dosta povezane i sa onim što sama osoba želi, na taj način će biti on odlučiti da li će zapravo uh, podlegnuti tom pritisku ili neće, ne znam, meni je bilo na primjer, mene kad su kad su me, ajmo reći, pritiskali da ne znam probam pušiti cigaru i takve neke stvari meni je na primjer cigareta ja nikad nisam pušila cigarete ni dan danas nisam probala cigaru jer mi je, ne znam, uvijek mi je to bilo odbojno, moji roditelji također ne puše i nikad me to nije privlačilo, ni na kakav način i nisam nikad sama nimala ni onako trunku želje da probam pušiti cigare. I zbog toga nikad kad je bilo takav nekakav pritisak, meni to nije imalo utjeca nekako no. na mene. Mislim da nekako što se tiče tih cigareta i svega ostalog, da je opet stvar malo i samog odgoja. Ti si spomenula da ni tvoji roditelji ne puše. Tako da stvarno nisi imala taj nekakav doticaj s tim dok nisi nekako došla u kontakt s tim vršnjačkim nekako pritiskom. E, naravno da ovisi opet sve o odgoju, ovisi o tome hoćeš li ti moći biti uopće sposobna reći ne, ja to ne želim ili ćeš jednostavno popustiti jer ono kao svi to drugi rade što ja ne bi probala. E, mislim da opet evo stvar je od osobe do osobe. Naravno kako smo već najavili u samom početku ovog podcasta da ćemo zapravo i povezati samu temu uh, vršnjačkog pritiska sa uh, tim kako reći ne. Mislim da je to isto vrlo važno za napomenuti da. Je to ključna stavka uh, od upiranja nekako tom vršnjačkom pritisku. I naravno da uh, zauzimanje za samog sebe i za onoga u što nekako vjeruješ uh, u što se zalažeš, uh, da je uvijek nekako ispravna stvar. Naravno, nije uvijek lako reći ne. <laughs> nije uvijek lako uh, nekako reći e ja sad baš jedini ne želim, nije lijepo posjećaj, naravno, ali. Kad se sve nekako u globalu sagleda, mislim da na kraju krajeva ono kao... Ko da će ikog uopće marit za to za nekih dvije, tri godine. Toliko nebitna stavka, ali opet znam da je u tom trenutku ono, big deal, da se čini kao da je to ono jedan jedini problem. <laughs> ali evo, stvarno... Trenutak života život, ili život, smrti, što bi se da. Rekla. <laughs> uh, Što se tiče tog peer pressure uh, ja imam primjer gdje smo nekako krenuli izlaziti u grad i mislim da je nekako bio taj peer pressure upravo na tome gdje jednostavno je bilo ono kao a ne kao pa moraš ići van u grad što ne bi išla ako ne ideš odmah se, odmah se gleda kao što ona neće ići je li ona nešto ljuta je li on njoj nešto smeta i onda to na kraju bude u onom smislu kao, a briga me, pozvali smo je jedanput, put, dva put, nećemo je više ni zvat jer očito da ne želi ići. E, naravno, mislim ono, to je opet stvar e, ukusa toga da li se nekom uopće sviđa odlazak u grad ili ne. E, meni je u tom periodu, u jednim u trenucima mi je bilo baš primamljivo, zabavno ići u grad i onda u drugim trenucima mi se jednostavno nije dalo i tu je stvaralo ta, stvarao se taj nekakav pritisak oko toga kao pa što sad ne ideš onda si išla sad nećeš u čem je problem i jednostavno bilo mi je vrlo teško za reći ne kao ne ne želim jednostavno ne želim ne da mi se i to je to da. ali opet trebalo mi je dosta dugo vremena da naučim reći ne što se tiče takvih stvari ali naravno i ostalih stvari koje su mi se tad činile kao ono big deal Nekako ono, zauzet se sam za sebe, mislim da je to stvarno najteže, ali jednom kad nekako uspijete, mislim da je to ono, najoslobađajuća stvar koju možete napraviti sami za sebe. Da, da, da. Ne znam, mi se ti sjećaš isto, e, budiš da smo ti išli zajedno u isti razred u srednjoj. Uh, bilo je isto onih pritisaka za bježanje sa, na sa nastave, ako se sjećaš. Da. <laughs> pa je ono, ako se neko pobuni, joj, ajde glup si, dajde, šta nećeš, Bježa s nastave, svi bježimo, moraš i ti. <laughs> da, mislim da je to nekako, uh, bili smo u toj nekakvoj fazi Uh, što si ti već bila prije spomenula uh, kao buntovnici znaš kao svi bi htjeli ono da budemo cool da budemo primijećeni da mi budemo ono kao face um, što se tiče tog samog bježanja sjećam se situacije gdje smo stvarno svi bježali um, nismo željeli pisat mislim da je tad bio test iz likovnog, likovnog da, da. i jednostavno niko od nas nije znao šta ta žena traži od nas i <laughs> jednostavno smo se dogovorili da želimo ići, ali uh, jedna ili dvije osobe su bile strogo protiv toga jer su one sjeli naučili i ja razumijem, razumijem i tu stranu nekako opet da su oni željeli ostati zato što su učili, utrošili su svoje vrijeme, energiju, trud u to da nekako e, nauče i da dođu taj dan spremni e, ali evo mislim da smo svi nekako izvršili taj peer pressure e, na njih i naravno da smo svi na kraju e, otišli sa e, tog likovnog Uh, ali smo se onda vratili nazad. Uh, nismo bili toliko baš sposobni. <laughs> uh, vratili smo nekako se nazad. Nekako je bila ona grižna ali... savjest jer kako predvladala i odlučili smo. Uh, i uh, htjela sam reći nekako da uh, svakako mislim da smo se svi našli u situaciji. Htjeli to ili ne da smo mi bili oni koji smo vršili peer pressure evo ja mislim da je to bila nekakva situacija gdje smo mi možda vršili taj pritisak na njih a možda je evo nismo ih trebali e, sad, sad kad nekako gledamo na, nazad na tu situaciju e, ne znam evo imaš li ti možda još neke situacije gdje si možda ti bila ta koja si vršila pritisak pa osim, osim te ne, ne, ne sjećam se baš da sam imala sad neku takvu situaciju gdje sam ja baš vršila pritisak, osim to kad je bilo bježanje s nastave. S nastave, kad smo kolektivno svi išli. Nekako mi je travi to huligan. onako... Da, nekako mi je to onako bilo onako baš neka lijepa uspomen. Da smo svi korazili onako kolektivno. Se pokupili otišli. Ne znam. Iako je bilo ono naš... Nije baš bilo pravo, ali ne znam, to je onako nekakva uspomena koje ću definitivno onako čuvati uh, duže. Da. Da. Tijela sam um, spomenuti ono što si ti rekla baš da je taj sam, hoćeš li ti pole, pokliknuti uh, pod tim pritiskom vršnjaka, ili ne, da je povezan s odgojem. Ja bi također uh, dodala da je to isto povezano sa samim osobama kojima si tim okružen. I e, možda čak i samom, samim školovanjem, odnosno edukacijom koje ti imaš vezano za te određene, ajmo reći, teme ko s kojim te možda tvoji vršnjaci pritišu. Ne znam, Svijala sam više te cigarete. Naravno sve, ako te zanima probati, uop uopće nije nešto što treba skroz izbjegavati ako te zanima zašto ne bi probao ako ti se sidi svidi ti se šta sada ako ali se mislim da je vrlo bitno vrlo bitno je educirati se od sam, samom, samo samoj toj temi i sa time u čim se ti zapravo u čemu se ti zapravo upuštaš mislim, mislim da je isto stvari toga uh, da nekako uh, i sami ti potezi koje napraviš nekako ne bi trebali biti zbog drugih. Mislim da je i to isto vrlo važno. Ne bi trebalo biti nešto što bi ti napravio samo zato što misliš da će te netko drugi gledati drugačije zbog tog ili možda da će ti neko drugi dati drugačiju pažnju ili nešto slično tomu, nego jednostavno sve što radiš, trebaš raditi zbog sebe i zbog toga što se tebi to sviđa, ti to želiš napraviti, a ne zbog nekog trećeg. Da, baš to, baš to. I zato kažem, treba se educirati o tim stvarima kako bi onda svaka osoba mogla napraviti odluku za sebe, je li to za njih ili nije. Kad ti znaš nešto više o tome, kad se moram reći, educiraš o cigaretama, o alkoholu, o bilo čemu na što te ljudi pritišu i znaš nešto o tome, onda znaš sam za sebe donijeti svoju odluku. Ne znam, ja znam da je, na primjer, taj nekako period puberteta i sve dolazi u pitanje jedna tema koja je mislim, vrlo bitna, a to je sam nekako spolni odnos koji je Mislim, u samom društvu naše države, ja bih rekla, je jako škakljiva tema koja se, ono, o tome se ne priča, to ne postoji. Ko, to je ono, to Tabu je tema. ono, ko, ko, vo, ko Voldemort, znači, ko Voldemort je tema i to se ne izgovara. Da. To se ne izgovara. I mislim da je to nekakav krivi način pristupanja toj temi koja stvarno je tema koja je vrlo bitna, koja je počinje dolaziti pod velike upitnike u toj dobi e, puberteta i ja sam na primjer imala sreću da sam u tom periodu 5 do 8. razreda imala stvarno jednu odličnu razrednicu koja je sjela s nama na satu razrednika i imali smo spolni odgoj na satu razrednika i ona je to sve s nama onako nekako bez srama obradila tu temu i objasnila nam da ćemo doći vjerojatno u situacije u višim razredima gdje će nam se on od ljudi hvaliti kako su spavali s ovom osobom, s onom osobom kako ovo ono. I da ne treba zbog takvog nečega sa samog ulaziti u spolni odnos, nego kad smo zapravo sami spremni i želimo se u to upustiti kad smo sa pravom osobom na neki način. I da, mislim pa da je to stvarno meni je bila sreća da sam imala tako nekoga koji mi to... I ona je također bila profesorica iz biologije. Ovim, ovim, ovim putem pozdravljam svoju razrednicu, Mirno Jarić. Ako uslučajem da vas sluša, hvala Pozdravljamo vam, profesoricu. E, mislim da je stvarno bila sreća da sam imala takvog nekog da nama kao razredu objasni tome u nekoj dobi ono pubetetskoj početa pubeteta da nam neko to stvarno onako lijepo objasni i, na, i ono načine prevencije i sve tako da evo. Da, mislim da um, sve više i više se to uvodi u samo obrazovanje, pogotovo što se tiče tog razdoblja uh, nekako uh, ulazka u pubertet e, naravno ovisi i o samoj školi ovisi i o tome kakav je program ko je profesor naravno ovisi o puno puno e, drugih čimbenika. mislim da je zapravo ono što sam rekla da treba na nekako se zauzeti za sebe i reći ne da se može primijeniti u tom smislu. Naravno svi smo kad tad došli u tu nekakvu situaciju gdje jednostavno smo čuli takve priče osobito ovisno u okolini, ovisno o društvu u kojem se nalazimo, što se ti spomenula što se tiče i samih spolnih odnosa, što se tiče i ranije dobi nekako i samog onog prvog poljubca. To su bile tolike ono pripreme priče a ovaj se poljubio ovaj nije ovaj još uvijek nema razumije što je nekako toliko nametnuto od samog starta od same nekako rane dobi da je meni to zapravo onako malo kao mind blowing zato što čemu to nametanje čemu stvaranje pritiska zašto jednostavno ne bi moglo biti da svako odluči za sebe kad god da je spreman, odradi šta god treba, ne mora uopće biti nekako ovisan o tuđim radnjama, o tuđim mišljenjima. Mislim da je to stvar na kojoj se stvarno treba još uvijek puno, puno raditi i što se tiče u samom obrazovnom sustavu i u samom školstvu, tako i mislim da bi se nekako i trebalo educirati izvan toga. Jer smatram da u današnje vrijeme postoji puno načina na kojih se zapravo i može educirati mlađe osobe o takvim stvarima. E, naravno, sve u tom smislu da bi se zapravo pripomoglo da se jednostavno svi opuste, da, da nauče reći ok, nisam, ne slažem se s ovim, nije mi to ugodno, jednostavno ne želim. Ili da kažu ok, da, želim, jednostavno to je to što me zanima neovisno sada i o e, samom i ovoj samoj temi e, spolnih odnosa nego mislim i na ostale stvari e, naravno htjela bi tu ispomenuti nekako i sama prijateljstva e, tokom života nekako promijeniš e, različite ljude i nekako vidiš različita razmišljanja vidiš nekako različite stavove i mislim da zapravo i tu treba nekako znat reći ne, kao ok, ne, ne želim se družiti s tobom, ne paše mi uopće tvoje razmišljanje, ne slažem se s tobom. E, naravno, ne mora znači da odmah treba biti prekid prijateljstva ako se ne slažete u nečemu, ali jednostavno, i ako vidite da vas neko jednostavno odlači na krivi put, e, da vas krivo usmjerava, mislim da je tu i jednako važno reći ne, ok, ne želim, jednostavno ne želim, ne odgovaram i ovo, i ne volim osobu koja postajem kad se družim s tobom. Mislim da je i to isto vrlo važna stavka i vrlo teška zapravo stavka. Ne znam, evo, jesi li ti možda imala kakvih iskustava što se tiče samih i prijateljstava i samih nekako odluka gdje si morala reći ne ili možda odluka gdje si imala pridesak drugih da se družiš s nekom osobom. Da, definitivno to što si rekla nekako, možda čak ja bih rekla i najteže osobama s kojim si blizak reći ne i zauzeti se nekako za sebe, ali to sve dolazi od onoga kakav ti stav imaš prema samom sebi prvenstveno i htjela bi isto spomenuti da mislim da je baš lijepo što je na neki način postao trend na internetu govoriti o stvarim kao što su mentalno zdravlje i rad sam na sebi, koji mislim da s razlogom i treba biti nekako u centru pažnje, jer od, od tuda dolaze same odluke i na neki način ako ti ne poštoji sebe, kako ćete neko drugi poštivati? Da, slažem se. Mislim da uh, možda mi malo kaskamo u Hrvatskoj što se tiče same brige o mentalnom zdravlju. Um, mislim da, se, da je nekako tek sada krenula svijest o tome i meni je stvarno isto iznimno drago da se to jednostavno nekako um, osvijestilo i da je nekako se krenulo da, i da, da je nekako postala tema zapravo o kojoj više nije toliko sramotno možda zapričati ili o kojoj jednostavno nije nekako zabranjeno pričat. Mislim, nije ni prije bilo zabranjeno, ali se smatralo nekako nebitnim. Ali isto je bila ono kao tabu tema. Tabu tema, jo, tema koja je ono kao... Ansiozan, šta ti šta ti Šta ti to znači? Stila. Ma daj kao ono, ajde, ono, izađi van i ono, ne znam, druži se s vršnjacima. Mislim da je zapravo tek sada krenula nekakva svijest o tome i ne znam evo meni je drago da se to pokrenulo znam da je u engleskoj stvarno drugačija stvar oko toga e, naravno i od samog toga kao što si ti spomenula kreće nekako ta, e, taj to poštivanje prema samom sebi i nekako i to zapravo kreće a, nekako mogućnost da ti kažeš ne nije mi to ok ne, ne slažem se s tim, da, da, da. ne, ne želim da neko vrši pritisak, ne želim ići negdje i jednostavno to je ta mogućnost nekako zauzimanja za samog sebe, a naravno ne možeš ni očekivati da se možeš zauzeti za samog sebe ako nemaš podršku ni samog sustava, koji bi ti rekao ok je, ok je, ako si takav, ok je, ako imaš nekakvih problema. Da, da, da. Nema veze, pomoće ti se, riješit će se nešto. I evo, meni je stvarno ono iznimno drago da se nekako krenulo pričati o tome. Da, kad smo već pomenuli pr malo prije taj pubertet, Nekako vjerujem da u toj dobi puberteta kad se toliko toga se u tvom tijelu mijenja, hormoni skaču, tad mislim da je vrlo bitno nekako prišati možda o tom mentalnom zdravlju jer ni mi sami ja vjerujem u toj dobi nismo znali šta se s nama događa. Sad sam odjednom jednom sam ljut odjednom jednom sam tužan, u mi se plaće, jednom ovo jer ne, jednostavno ne znam sam kako sebe kontrolirati e, i mislim da bi tu bi bilo možda jako dobro u škole e, dovesti tu nekakvu priču o tom mentalnom zdravlju što kao što si sama rekla u, u hrvatskom sustavu to još nije na toj nekakvoj razini kao koliko je možda u svijetu pogotovo to ne znam, šta sam ja rekla već u Engleskoj gdje su u škole postoje određene osobe koje su tu za mentalno zdravlje učenika s kojima oni mogu popričati kad stvarno to trebaju, koji su tu da ti pomognu daju ti savjete kad si imaš nekakvih problema i takve stvari, što je ono stvarno od velike pomoći samim učenicima i samom obrazovnom sustavu i, i nekako smanjuje taj pritisak uh, samih uh, učitelja da, da budu tu nekaki kao nekakvi savjetnici ne znam psiholozi za same učenike Kad smo već isto govorili prije, prije o odgoju uh, vjerujem da ova samo sama tema kako reći ne uh, proizlazi i taj sam problem oko te riječi ne, nekako proizlazi iz tog samog odgoja gdje vjerujem da smo svi od malena čuli ono ne, to se ne govori. Kako možeš odrasloj osobi reći ne, to je nepristojno. Uh, Takve neke stvari gdje je ta riječ ne sama po sebi je ono... Gleda se na nju kao nekakav psog. Ako da si ti nekom opsao, a ti kažeš svom roditelju ne, ja to ne želim. Mislim da je to zapravo zbog povezanosti same riječi ne kao negativne. Da. E, mislim da bi se u ovom smislu riječ ne možda trebali gledati u pozitivnom smislu, ali kao što se spomenula i od malih nogu nekako nas se uči da je ne E, negativno da reći ne zapravo znači ok ja sam pogriješio o, ono ne kao ispričavam se neću više to reći ili ono kao e, učili ono učili smo da nekako uvijek to ne ima negativno značenje e, i smatram da zapravo bi se to možda gled, trebalo gledati na nekako pozitivnijoj strani da to ne koje ćeš ti reći, može imati puno više pozitivnih ishoda nego negativnih. Definitivno, evo, ne da. ne znam, ako sam možda zakomplicirala ili ne, ali evo. Da, da, da. Ne, definitivno se slažem s tobom i zbog toga, zbog toga bih stvarno htjela spomenuti još jedan, najmoj reći, trend koji sam baš vidjela na TikToku u zadnjih, ja bih rekla par godina, je postalo to stvarno popularno, a to je nešto što se naziva gentle parenting. To je um, trend koji se nekako, ajmo reći, modernizira način uh, odgajanja djece, a to je da zapravo nije da samo roditelj odgaja djecu, nego djeca zapravo sudjeluju u tom odgoju i... U tom toj vrsti odgoja se zapravo poštiva dječje želje i ono što dijete želi. Tu se u takvoj vrsti odgoja se zapravo gleda ta riječ ne kao nešto što je ok za reći, gdje ti samo zapravo iznosiš svoje mišljenje i svoje želje, ako ti nešto ne želiš napraviti ne treba te neko na to prisiliti da ti nešto radiš što ti ne želiš. Naravno, ljudi obično misle da je gentle parenting nešto is slično koji što je free range parenting gdje se ono djecu doslovno pušta da rade šta god hoće. E, ne, tu se zapravo na nekakve lijep način se stvaraju nekakve granice gdje zapravo e, se djeci objašnjava zašto su granice tu, zbog, ču, zbog kojeg razloga su, imaju te određene granice, zašto moraju neke određene stvari raditi, da oni sami razumiju zašto te stvari radi, a ne samo zato što je meni to moj roditelj rekao. Što mi je, evo stvarno je nekakav, nekakav tre, isto jedan pozitivan trend kao i ona samo govor o mentalnom zdravlju koja. Koje stvarno ovaj, ja osobno podržavam i mislim da bi se stvarno trebalo više u, uvesti. Ako nekog stvarno zanima doslovno na YouTube ili TikToku upišete gentle parenting i stvarno ima lijepih videa. Gdje e, su realne situacije, gdje roditelji snimaju realne situacije sa djecom gdje rješavaju određene probleme i vidi se na samoj djeci koliko su. Imaju drugačije razmišljanje zbog samo takvog odgoja. Da, mislim da je to stvarno što si ti već rekla, jedan pozitivan trend. Uh, I nadam se da će u nekoj skoroj budućnosti zaživiti uh, i na našim prostorima. Uh, naravno, postoje izuzeci kao i uvijek, ali uh, smatram da evo možda i sa samim tim platformama uh, se nekako doseže do većeg broja osoba koja će, koje će vidjeti e, takav način odgoja djece e, i naravno možda onda će u samoj suštini nekako dovesti i do drugačijeg razmišljanja i drugačijih rezultata same te djece kada odrastu htjela bi da zaključimo nekako ovu epizodu s tim da u kojoj god situaciji da se nalazite uvijek nekako s se pokušajte zauzeti za sebe nemojte dopustiti da drugi diktiraju onim što ćete vi napraviti uh, i nekako što će uh, vas odrediti kao osobu uh, radite sve što radite zbog sebe nemojte zbog drugih jer uh, na samom kraju krajeva ko će se uzet za vas ako te, nećete vi sami e, za kraj bi uh, htjela reći da evo da zapamtite ako nešto zapamtite iz ove epizode to je da Riječ ne, nije nepristojna, nego je to normalna riječ u kojem zapravo iskazujete sami svoje mišljenje i sami se zauzimate za sebe, uh, pošti, pokazujete da sami poštivate sebe time, tako da nemojte se bojati reći ne. Na kraju ove epizode, kao i uvijek, vas pozivamo da nam kažete svoje mišljenje. Mislite li vi da uh, možda pritisak vršnjaka nije toliko zastupljen sada koliko je bio i prije ili obrnuto. Naravno, recite nam svoje mišljenje u komentarima i naravno, ako imate nekih dodatnih pitanja, uvijek nam se možete obratiti putem našeg maila ili nam se možete obratiti putem našeg Instagram računa i to bi bilo to. Do, do slušanja, slušanja i, i... bye! bye.